الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nakon što smo govorili o kategorijama ljudi u pogledu posta i kome je post obavezan, shvatili smo kome nije obaveza postiti. Kome je obaveza? Oni koji nisu obavezni postiti, šta im je obaveza u pogledu napaštanja. Nakon toga dolazimo do samog posta. Tamo im se ne može. Dolazimo do samog posta, a to je uvjeti validnosti posta. Do sad smo cijelo vrijeme govorili šta o osobinama, uvjetima da bi nekome bio obavezan post. E sad taj post koji je obavezan nekome, da vidimo šta treba da se nađe sve u tom postu da bi post bio validan. Kao što smo govorili onda za namaz, nastupanje namaskog vremena, pokrivanje avrijeta, sve to su uvjeti da je post, da je namaz validan. Tako i ovdje imamo uvjete da bi post bio validan. Prva stvar jeste namjera i nijet. Mjesto namjere i nijeta je opet, rekli smo, gdje? U srcu. Šta smo izbacili iz ovom klauzulom namjera i nijet? Izbacili smo gladovanje bez namjere i nijeta. Kaže čovjek, idem ja danas svaki dan, ću ja da štrajkujem glađu, ili kaže jednostavno debel sam, hoću malo da omršam, ja ću i zajutra od pojave zore do negdje tam poslije akšama i ja gladujem danas. Ali kaže debel sam, hoću samo da omršam. Mi kažemo njegov post, ako bi se to moglo nazvat post, ili njegovo gladovanje nije post. Mi znači postimo želeći Allahovo zadovoljstvo i želimo ibadet. Ako usto dođe da malo omršamo, hvala Allah. Ali, znači, mi postimo zato što nam je Allah naredio u Ramazanu da trebamo postiti. Pokoravamo se Allahu. To je naš nijet, to je naša namjera. Obaveza je, ovo pišite, obaveza je donijeti namjeru za post obavezni prije pojave zori. Ovo je obaveza, znači, bitno je zapisati. Obaveza je donijeti namjeru za obavezni post prije nastupanja zori. Još jednom ponavljamo. Obaveza je donijeti namjeru za obavezni post prije nastupanja zori. To će doći, znači, sa ovom klauzulom. A što se tiče na file, dozvoljeno je zanijetiti i nakon nastupanja zore pod uvjetom da nismo ništa uradili što kvari post. Duga rečenica, ali se može zapisati. A što se tiče na file, dozvoljeno je donijeti namjeru i nakon nastupanja zore pod uvjetom da nismo uradili nakon nastupanja zore ništa što kvari post. I to ćemo lako pojasniti na primjeru. Kada je u pitanju farz post ramazanski, prije nego nastupi zora, evo rećemo sad lupam pola tri ili tri nastupa zora, do tada moraš imati namjeru ja sutra postim. Nakon nastupanja zore više ništa ne smiješ, a što kvari post. Dobrovoljni post, ponedjeljak, četvrtak, bijeli dani ili Davudov post, čovjek ustao na sabah. Zora je bila, znači, u pola tri. On ustao u pet sati na sabah. Kaže, pa zaboravio sam ustat na sehur da zapostim. Ili, još dalje, čovjek je klanjao sabah i legao spavati. Ustane u devet sati na kalendar, danas utorak. A, jesam li ja išta od nastupanja zore danas pojeo, popio, išta uradio što kvari? Nisam. Zapostit ću. I to može. Kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima da je Allahov poslanik jednog dana u periodu duha namaza došao kod jedne od svojih žena, kaže, imate li šta jest? Kaže, nemamo. Kaže, ja danas postim.
ali je to bilo na fili. Tako da znači pravimo razliku u ovim ibadetima kada je u pitanju post obavezni farz, a to je ramazanski post, tada moramo zanijetiti i donijeti namjeru prije pojave zori. Za nafilu možemo u toku dana pod uvjetom da nismo ništa učinili što kvari post. Pa primjer radi, da čovjek ustane na sabah i kada je abdestio popije vodi. Nakon toga ustane u 9 i kaže, u danas je utorak, mogao sam postiti. Ne može, zato što je već uradio nešto što je pokvario post. I znači, mora pod uvjetom da nije ništa učinio. Za Ramazan, da li moramo svaku noć imati poseban namjeru i nijet? Da se noćas kaže, sutra ću postiti. Opet preko sutra kažeš, sutra ću postiti. Ili je dovoljno, na početku Ramazana kažeš, ja ako Bog da planiram cijeli Ramazan postiti, to je dovoljno. U svakom slučaju ima učenjaka koji kažu, dovoljno je na početku Ramazana da kažeš, gospodaru, ja nijetim cijeli Ramazan i ispostiš. Ali je bolje i prioritetnije da čovjek svaku noć ima namjeru, kaže, sutra ako Bog da posti. Zašto? Zato što je ramazanski svaki dan poseban ibadet. Tako da znači, nemojte misliti da je ova namjera nešto komplikovano. Kažeš, navijaš najveći 12 sati, hoćeš leći malo spavati ili 10. I navijaš sat ili mobitel, kažeš, hoćeš sutra ustati na sehur. To je tvoja namjera. Dok si nanijeti ustati na sehur, zašto ustati na sehur? Da bi sutra postio. Tako znači, ta namjera, to je nešto toliko prosto i nešto jednostavno. Sam ustajak na sehur, ne moraš ustati na sehur, kažeš, ovo je moja namjera, sutra postim. Ne, to dok si ustao na sehur, to si ustao zato što želiš da postiš. I završena stvar. Tako da, onaj prvi uvjet validnosti posta jeste namjera. Moramo imati namjeru, želimo da postimo radi Allaha, pokorjevši se, da se pokorimo onome što od nas traži kao muslimana, da postimo mjesec dana Ramazana. Drugi uvjet validnosti posta jeste sustezanje od svega što kvari post od pojave zore do zalaska sunca. Nerijetko nam se dešava kada o muslimanima pričaju oni koji ne znaju pričati, pa na vijestima kada govore, ponovit ću vam ja ovu rečenicu, samo da vam malo kaže, muslimani poste od izlaska sunca do zalaska sunca. Tako kad na vijestima nakon neko nešto će da lupi o Ramazanu, neka spikerica tamo i kaže, danas je počeo Ramazan u kojem muslimani od izlaska sunca do zalaska sunca poste. I onda tamo neki Bošnjak čuje, pošto on uzima vjeru od spikerica, pa ja, veli, tamo mi jest od izlaska sunca, do prije izlaska sunca moraš raditi šta hoćeš. Zato kažemo, drugi uvjet validnosti posta je sustezanje od svega što kvari post od pojave zori. Nije od izlaska sunca, od pojave zori do zalaska sunca. To su dva uvjeta da bi nečiji post bio validan. Prvo, da namjerava, da se ne suzdržava zato što štrajkuje, zato što želi dijetu ili, i da se suzdrži od svega što kvari post, od pojave zori do zalaska sunca. U tom periodu ništa ne smije počiniti. I ako ta dva uvjeta ispuni, njegov post je kod Allaha validan. Nakon što smo shvatili ko su obaveze koje moraju postiti, šta su uvjeti validnosti posta, dolazimo do onog nekim hronološkim redom, šta to sad kvari post, jer smo ovdje ostavili jednu stvar koja je nedefinisana. Kaže, sustezanje od svega što kvari post. Pa dobro, sa šta kvari post? Da bi moj post bio validan, ja ću se sustegnuti, ali šta to kvari post? Pa kažemo, prva stvar, svjesno pojesti, popiti nešto ili spolno općiti. Ali pazite, ova klauzula je bitna. Svjesno. Svjesno pojesti, popiti nešto, znači, ili spolno općiti. Ove tri stvari, ako se uradi svjesno, čovjek je pokvario post. Znači, ako čovjek uradi svjesno da je nešto pojeo, popio ili spolno općio, pokvario je post. Ne gleda se na količinu pojedenog i popijenog. Tako da čovjek kad bi svjesno danas upo dana uzme i vidite ovdje u ovoj čaši ima samo jedna kap. Kaže, pa slušaj, šta je jedna kap? Ništa. Evo,
Ali nisam ništa puno, šta je tu? Pokvario je post po konsenzusu učenjaka. Samo kap ako popije. Svjesno. Zašto smo ovdje rekli svjesno klauzula? Nesvjesno. Kada bi čovjek nesvjesno pojeo ili popio nešto, pa čak i spolno općio. Iako ima učenjaka, kaže kako može se spolno općiti. Ja isto kažem kako neko ne može shvatiti da se može u zaboravu spolno općiti. Čovjek bio na putovanju, poželio ženu, a eto posti na putovanju, dobar musliman. Došao kući, zaboravi Ramazan, zaboravi sve kad vidi svoju ljepoticu, razumiješ? On zaboravi sve. Se fino završi sve kad se okupa, kaže žena, pa postiš ti hađija danas? Ženo, postim. E, aferim ti, hađija, velim. Tako da znači, jest da je to teško, ali je moguće izvodljivo. Ima da neko kaže, hajmo ženo mi zaborav da postim. I zaboravla, jesam. E, spavača soba. Znači, ako bi čovjek onaj jeo ili popio nešto u neznanju, njegov post je validan. Obaveza mu je samo da nastavi postiti i njegov post je validan. Božji poslanik je u više hadisa spomenuo da onaj kaže ko od vas zaboravi, pa jede ili pije, kaže neka nastavi post, toga je Allah nahranio i napojio. Tako da znači imate mišljenje, malehno mišljenje, da je post neispravan, ali to mišljenje u koliziji jasno i sa hadisima Božjih poslanika gdje kaže neka nastavi post, toga je Allah nahranio i napojio. Tamam da čovjek pojede, znači čitavo janje, sam pojeo čitavo janje, ali kaj zaboravio? Hađi, Allah te nahranio i samo nastavi. Ali da ne bude pojeo sve, ostala sam još plečka. Kaži, ja bi još plečku, pa nek bude šta hoće. Ali ono, sjetio se. U svakom slučaju, znači, čovjek, ako bi, ovdje govorimo sad o propisu, svjesno čovjek ako bi nešto pojeo ili popio, učinio je veliki grijeh i obaveza je da naposti taj dan. Ako bi čovjek nešto svjesno pojeo i popio, obaveza mu je da naposti taj dan i on je griješan. Ali ako bi svjesno općio, zato sad govorimo o ovom ovdje momentu, da je kvari post nešto pojesti, popiti ili spolno općiti. Rekli smo, onaj ko svjesno jede i popije nešto, kakva mu je procedura? Treba da onaj kako se naposti taj dan. I čak kažu učenjaci, čovjek koji bi nešto svjesno pojeo, on je griješan i obavezno mu je do kraja dana i dalje da posti. I mora napostiti taj dan. Onaj ko bi svjesno spolno općio, uraditi treba pet stvari. Prvo, griješan je. Drugo, treba da se pokaje Allah. Treće, treba da naposti taj dan. Četvrto, treba da se iskupi robom. Da oslobodi roba. Kažu, nema danas robova. Posti 60 dana uzastopno. O, Boga mi, kad mu naumpadne to, teško da će ženi reći, ajmo zaboraviti da smo postimo. Ako ne može iz opravdanih šerijetskih razloga postiti 60 dana, onda mu kažemo nahrani 60 siromaha. Ako ne može postiti 60 dana uzastopno, pazite, ova kazna je 60 dana uzastopno. Dva mjeseca puna, bez prekida. Da te odgoji, da ti više nikad šeitan ne može šeitan došapnu šeitanu da tebi došapni da spolno općiš sa ženom onaj Ramazan. Znači, toliki imunitet dobiješ, kaže šeitan, može. Znači, prva stvar je griješan. Druga stvar, treba da se pokaji. Treća stvar, treba da naposti taj dan. Četvrta stvar, da oslobodi roba. Ako nema roba, kao što je današnje vrijeme, treba da posti uzastopno 60 dana. Sve o tom imate vjerodostojni hadis. Hadis Buhari, Muslim.
Ako ne može posti iz opravdani razlog, da ne bude on opravdan razlog, u Boga mi podugo je 60, meni lakše na hran 60 siromaha, na hran će 600. Ne, hađija, postit ćeš ti 60 dana. Može li jedan siromaha 60 dana? Kako? Jedan siromaha 60. Ne, znači ide ovim redoslijedom, nema nikako, nikakvi više onaj filozofija. Ne, kad im odnio 3 tone da odneseš, a ti zdrav za postit, možeš im odnijeti čitav klas, onaj, sve pekare što proizvode hljeb ne pomaži. I nakon toga, ako ne može iz validnog šerijatskog razloga, čovjek kaže jednostavno bolestan, ima rak, ovo, ono, ili čovjek ima neuhranjenost, on jadnik u osnovi njega gura i u njega da pojede, samo razumiješ bilo šta, da ostane živ na nogama. To je drugi propis. Nakon toga, znači 60 siromaha na hranci, svaki siromah onako kako smo pojasnili. Dobro, znači to je vezano, propisi vezani za hranu, piće i spolno općenje. Rekli smo, klauzula je najbitnija svjesno. Ako čovjek tu radi nesvjesno, ne kvari post, ako uradi svjesno, jelo i piće, griješan je, treba napostiti. Spolni odnos, rekli smo šta treba uraditi. Druga stvar koja kvari post, odnosno druga stvar, u smislu nakon ove 3 stvari, jeste namjerno povraćanje. Ja sam rekao 5, a nabrojio sam 6. Šta si ti zapisao, nijem pojma. Ako ne može osloboditi roba 60 dana da posti uzastopno, ako ne može da posti 60... Pa eto, ti stavi kako god hoćeš, bitno je da imaš sve to napisano. Namjerno povraćanje. Zašto smo ovdje stavili klauzulu namjerno? Kako bi izbacili nenamjerno. Tako da ako bi čovjek postio i vozi se u autu, ne podnosi dizel i... ništa, nastaje post. Ali, ako bi čovjek znači namjerno povratio, izazvao povraćanje na bilo koji način, povraćanje se može izazvati na mnogo načina. Svjesno pogledaš nešto što znaš da ćeš povratiti. Svjesno pomirišeš nešto. Svjesno pogledaš nešto. Stegneš stomak, staviš prst u usta. Sve su to načini svjesnog povraćanja, izazivanja povraćanja. Onaj ko svjesno izazove povraćanje, njegov post je pokvaren. Kaže Allahu poslanik, koga nadlada povraćanje, ne treba napaštati. Ako namjerno povrati, neka naposti. Nakon toga, omladina, masturbacija, onanisanje, kvari post. Odnosno, čak, da kažemo, bilo koji vid ejakuliranja svjesno će pokvariti post. Tako da čovjek, zato smo govorili, sad ćemo govoriti, dodirivanje žene u toku posta. Dirivati ženu može onaj koji zna da neće imati belaja. Onaj ko zna da bude dirao ženu da će odletiti u offside, ne diraj ženu, pokvarit ćeš post. Znači, na bilo koji način da čovjek doživi ejakuliranje, on je znači pokvario post. Dodirom, poljupcem, mirisanjem. Imate ljudi koji miriše ko... Znači, odnosno ima jako čulo mirisa i on kad čuje miris neki, on eksplodira. Također gledati, čovjek dala obrazi u toku posta, upali neku seriju, udubi se kad osjeti on dole da je u offside. E, to je to. U svakom slučaju, znači, te sve stvari na bilo koji način kvari post. Osim u snu, to ćemo poslije spomenuti, ali evo sad kad je već o tome pitanje, ako bi čovjek doživio ejakulaciju u snu, njegov post je validan po konsenzusu islamskih učenjaka. Zašto? Zato što naša vjera čovjeka ne kažnjava, niti znači, smatra da je griješan zbog onoga što je uradio u snu, zato što čovjek se u snu ne može kontrolirati. To kad legniš spavat, kažeš kamo sreći da ustanim sutra, ja sam se uđunutio. Četvrta stvar. Pa imate, vjeruj, ja znam slučajeva čovjek kojim dođe, znači 5 do 12, on neoženjen, on zna da mu je masturbiranje zabranjeno, on bukvalno moli Boga da se uđunuti usnu, da se u jednu ruku malo rastereti. Četvrta stvar koja kvari post jeste hajz
I nifas, menstruacija, znači mjesečnica ili postporodni ciklus, kvari post. I rekli smo kakvi su propisi za to, da žena treba da naposti dane koje nije postila u periodu mjesečnici. Ako bi postila u periodu mjesečnici, rekli smo, uradila je dvije stvari. Uradila je haram i mora naposti opet te dane. To su stvari koje kvari post. Ima jedna stvar oko koje postoji jako razilaženje kod učenjaka mezheba i do današnjeg vremena, to je da li činjenje hidžame kvari post. U današnje vrijeme analogno tome jeste darivanje krvi. Ispravno je mišljenje, imate znači hadise u kojima stoji da je Božji poslanik rekao onaj koji uradi hidžamu i komu radi hidžamu pokvari se obodvojica post. Imate druge hadise gdje se stoji da je Božji poslanik činio hidžamu u vremenu posta. I sada kako pomiriti te hadise? Ispravno je, Allah najbolje zna da je u prvom vremenu Islama hidžama kvarila post, da je takav propis bio, pa da je Božji poslanik nakon toga izrekao druge hadise u kojima je derogirao taj propis. Tako da ispravno je ako Bog da hidžama ne kvari post. Isto tako darivanje krvi ne kvari post. Ali i hidžama i darivanje krvi treba čovjek da izbjegne te stvari, jer će to definitivno utjecati na njegovo, onaj, kako se zove, hajde da kažemo, jačinu tijela, da će ga oslabiti, da će možda poslije morati posegnuti za iftarom. Tako da je darivanje krvi i hidžama, inšala ne kvari u osnovi, ali to svakako slabi čovjekovo tijelo. Ostaje nam za kraj ovog poglavlja, šta su to stvari koje su pohvalne da čini čovjek u toku posta? Kad smo mi počeli s ovim predavanjem? 3-5, dobro, hajde, neće li ovi brzo sa sendvičima? Prva stvar, pohvalno je postaču ustati na sehur. Postaču je pohvalno i to velikom pohvalom da ustani na sehur. Postaču je pohvalno, velikom pohvalom da ustane na sehur. Pa makar i ne mogao jesti, pohvalno je da ustane da se napije vodi. Samo kako bi znači obilježio da je ustao na sehur. Neke koristi ustanjanja na sehur. Prva stvar. Allahu poslanik je u nekim hadisima naredio ustajanje na sehur. Znate, kad nešto dođe naredbena forma, onda ta stvar po osnovi obaveza. Tesaharu, fa inne fi sahuri barak. Ustajte na sehur. Božji poslanik naređuje, zaista je, kaže, u sehuru beričet i blagoslov. Znači, prva stvar, došla je u naredbenoj formi. Druga stvar, Allahu poslanik je rekao da je sehur blagoslov. Treća stvar, Allahov poslanik je kazao u vjerodostojnom hadisu da je razlika između naših posta i posta kršćana to što mi ustajemo na sehur. A nama svakako u svakom pogledu je pohvalno činiti sve što će nas učiniti različitim od sljedbenika knjigi. Tako da treba ustajati na sehur zbog toga. Također, Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu je kazao da uzvišeni Allah i njegovi meleki donose salavate na one koji sustane na sehur. Kada ne bi bilo druge koristi od sehura osim ovi, da uzvišeni Allah donosi salavate i blagosilja insana i njegovi meleki koji je ustao na sehur. A u tome je korist tebi. Jer nije isto ni po kakvom mezhebu, ni dunjalučkom, ni medicinskom, ni i kojim hoćeš, da čovjek koji je večera u večeras u sedam i sutra posti, isto kao onaj koji je ustao u četiri ili tri, dokad može već, i jeo. Normalna stvar da je onaj razlika. Tako da, kažemo, to su neki faktori koji, zbog kojih bi čovjek trebao da ustani na sehur. Isto tako, sehur je pohvalno odgoditi maksimalno. Ovo velik broj ljudi ne zna. Sehur je pohvalno odgoditi maksimalno.
Također piše, ako čovjek zna da ezan uči sa nastupanjem zore, obaveza mu je prekunuti sehur sa čujenjem ezana. Ako čovjek zna, u arapskom svijetu, na primjer, tako je, ne znam kako je sad u zadnje vrijeme u Bosni, u svakom slučaju, znači, kod njih se uči ezan onda kada nastupi zora. Ako znamo da ezan uči, da je, znači, određivanje zori pravilno i da mu ezin se drži toga, onog momenta kad on kaže Allahu Ekber, počne učiti ezan, završajemo sa jelom i pićem. I to je maksimalno, znači, ajde da kažemo, produživanje sehura. Nije dobro, čovjek zna, lupam, da zora nastupa u tri. I on kaže, ma znaš šta, iz neke predostrožnosti, ja ću ustati u jedan, jedem, pa ću već malo spavati. Ne. Sehur je pohvalno odgoditi maksimalno. Imamo sad ovdje jedno fiksko pitanje. Kada bi čovjek jeo i onda poslije dođe u sumnju da li je uletio, hajde da kažemo, u period zore ili nije? Šta ćemo mu kazati? Kažemo mu, osnova je da si ti jeo po noći. Sve dok ne budeš znao reći, ja sam pogriješio, ja sam jeo, a već je bila zora se pojavila. Suprotno kome? Suprotno čovjeku koji bi jeo u toku dana, kaže, ja sam pomislio da je sunce zašlo. Ovaj čovjek jede, a on već posti. Njemu je obaveza da sazna sigurno da je zašlo sunce pa da iftari. I za njega je osnova, ne smiješ ništa jest. Za ovoga koji po noći jede, njemu je osnova, smiješ jest dok ne budeš siguran da je nastupila zora. Zato te neko upita i kaže, ja sam jeo. Nakon toga sam legao spavati, poslije kada sam ustao klanjati sabah, posumnjao sam da li sam ja jeo po noći ili je već zora bila nastupila. Kažeš mu, hađija, jeo si po noći, završena stvar. Sve dok nema niš tačan, jasan dokaz da si jeo, a vrijeme zori nastupilo. Ne znam je sam vam ovo uspio pojasniti, malo nekad onaj mi nedostaje mogućnosti da pojasnim određene propise. U svakom slučaju, znači, to su propisi neki vezani za sehur. Iftar postaće iftariti onda kada zađe sunce. Pohvalno je požurivati sa iftarom. Vidite kako je naša vjera lijepa. Pohvalnim ti čini maksimalno odgađanje sehura i pohvalnim ti čini požurivanje sa iftarom da bi tvoj post bio u što manjem vremenskom periodu. Nije rečeno, pa devi jedno sat i po dva ranije ustanite na sehur i opet kad zađe sunce, devi još jedno sat za svaki slučaj. Kao što radi određeni zalutale sekte koji čekaju da se pojavi zvijezde na nebu, pa tak tada iftari, od kojih su Iranci šije. Znači, mi onog momenta kada budemo sigurni da je sunce zašlo, znači, ali nismo rekli smo kako, ne sunce zašlo, ti negdje u nekoj kotlini u 4 sata ti sunce zašli. Kažeš, ženo, ponesi rumašce. Ne, znači, onaj, onog momenta kada sunce zađe na horizontu, tog momenta je dozvoljeno da se čovjek iftari i pohvalno je požurivanje sa iftarom. Allahu poslanik kaže, ljudi će biti u hajru sve dok budu požurivali sa iftarom. Sunnet je iftariti se datulama. I to svježim datulama. Sunnet je iftariti se svježim datulama. Ako nemamo svježe datule, onda suhe. Ako nemamo ni suhe datule, onda vodom. Znači, sunnet je iftariti se svježim datulama. Svježe datule veoma teško je ovdje kod nas naći. Ako nema svježih datula, onda suhim datulama ili, hajde da kažemo, onima koji nisu svježe. Ako nema ni takvih datula, onda vodom. I treća stvar, da vidim koliko će nam ostati. Pohvalno je postaću da ako ga neko uvrijedi,
da kaže ja postim. To je znači sunnet Božijeg poslanika jasno preciziran hadisima. Da čovjek ako bude vrijeđan od nekoga, neko ko bude izazivao sa njim sukob i neku znači svađu, da mu kaže samo kratko ja postim. Time ćemo ako Bog da napraviti ovaj završiti ovaj ders, napraviti jednu kraću pauzu, pa ćemo ako Bog da onaj u još jednom sjelu pokušati obratiti neke stvari vezane za post. U četvrtom dersu ćemo govoriti o nekim pitanjima savremenim.